Assalamu alaikum i pozdrav svim ljubiteljima sahata i naših videa o sahatima. Nakon ovog presjeka ili prikazivanja jednog dijela naše velike kolekcije, mog sina Adnana i moje, danas želim da vam predstavim jednu grupu sahata, znači još jednu manju grupu, manji dio naše kolekcije, a koju čine sahati napravljeni na poludragom kamenu. Neću vam posebno puno detaljisati o tome, uglavnom su vam poznati ti materijali zbog upotrebe u raznim nakitima, zbog njihove lijepe boje, ali ovdje su znači iskorišteni malo veći dijelovi tih vrijednih minerala za izradu zidnih sahata. Malo ću vam samo približiti radi uočavanja detalja. Ovaj je napravljen kao u obliku mrtvačke glave. Ovdje su izmiješane jako lijepe boje. Vidite, djeluje kao da je neki dobar umjetnik radio. Ali je to sve prirodno. I još jednom presjek ili pogled na ovu cijelu grupu. Eto, to bi bilo to. Lijep pozdrav do sljedećeg našeg videa.